Gradnja nove vjeronaučne dvorane pokraj crkve u Bukovlju počela je ljetos, a ovoga mjeseca i zastala zbog nedostatka potrebnih financijskih sredstava. Kako bi nastavili radove iz Župe Podvinje, pokrenuli su dobrotvornu akciju prikupljene donacija za nastavak gradnje dvorane, koja je od velikog značaja, prije svega za pastoralni i kreativni rad s djecom. Ova dvorana je jako značajna za nas, zato što je stara dvorana u jako lošem stanju. Dakle, ta stara dvorana je jedna prostorija koja je ujedno vjeronaučna dvorana u kojoj se odvija pastoralni život župe i djece. A također je to i kotlovnica, spremište, skladište. Dakle, totalno neprimjeren prostor za boravak i rad djece, ljudi. Nemamo sanitarni čvor. Pa onda, sticajem tih svih okolnosti, odlučili smo zajedno sa našim župnikom, paterom Jozafatom, napraviti novi, bolji prostor. Ne iz nekog hira, iz naše želje da imamo nešto novo, nego stvarno iz potrebe velike. Investicija je vrijedna nešto više od 1 milijun kuna. U dosadašnje radove uloženo je oko 500 000 i to od donacija Đakovačko-Osječke nadbiskupije, koja je osigurala 400 000, te od općine Bukovlje, koja je donirala 90 000 kuna. Dio potrebitog novca prikupljen je i od darovatelja na nedavno organiziranoj donatorskoj večeri u Bukovlju. Jer nije buduća dvorana samo za crkvene potrebe, nego i za kreativni odgojni rad s djecom. To je veliki objekat za značajan, jako značajan objekat, ne samo za crkvu, filijalnu crkvu Bukovlje Vranovci, nego za cijelu općinu, zato što tu sudjeluje u životu crkve, sudjeluje sva djeca sa cijele općine Bukovlje. Osim vjeronaučne dvorane, gradi se i nova, prostranija i funkcionalnija sakristija filijalne crkve. I ona je isto u vrlo derutnom stanju i premjestili smo ju na zapadni dio, iz razloga što je onaj istočni dio puno veći prostor koji će služiti kao parkiralište i ulazak na cijeli taj prostor. Prikupiti ostatak potrebitih financijskih sredstava, dakle nešto više od 500 000 kuna, nije lako. Stoga župa odlučila organizirati i dobrotvorni koncert 9. prosinca u svečanoj dvorani u Bukovlju. Nastupit će popularni Krunoslav Kičo Slabinac, a ulaznice po cijeni od 50 kuna mogu se nabaviti u općini Bukovlje i u župnom uredu u Podvinju. Sve novac koji ćemo skupljati ćemo staviti u dvoranu. I mi pozivamo svi ljudi da dođu. Znam puno ljudi voli Kića, pa očekujemo puno će doći da možemo isto dati nešto za crkvu Bukovlju. Hvala vama. Molim ljude dobre volje i velikog otvorenog srca, dođite na taj koncert, podržite nas i našu akciju da budemo što bliže našem cilju. I hvala svima dosadašnjim donatorima, jer bez njih bismo bili tek na papirologiji i prepisivanju zemljišta. A na tom zemljištu, nadaju se župljeni Bukovlja, već sljedeće godine u ovo doba imat će izgrađenu i opremljenu novu vjeronaučnu dvoranu koja će, kažu, biti na korist svim žiteljima.